Tema današnje konferencije će biti učinci novih zakona o porezu na dohodak i doprinose na gospodarstvo i uposlene. Razlog i cilj ovog naše konferencije nije da mi ukažemo kako će se nešto knjižiti, kako će biti novi načini i obrasci, nego namijeniti je većinom menadžerima i vlasnicima i menadžmentu da ukažemo kako mogu ovi i učinci ovih poreza imati na naše ukupno poslovanje, pogotovo na troškove. A svi znamo da su troškovi vrlo važni u poslovanju i na neki način mi se moramo pripremiti za njih i početi planirati naše poslovnu strategiju za sljedeći period. Uslijed toga smo jedan od naših članica Firkon d.o. Mostar, koja je možda najkompetentnija u ovoj oblasti, zamolili da naprave jednu konferenciju koja će imati za cilj ovo što sam malo prije rekao. Uslijed toga bi ja zamolio gospodina Mišića da, ako može, da počnemo s konferencijom. Hvala. Kolegice i kolege, dobar dan. Dobar dan i dozvolite da vas pozdravim sve u ime Firkona d.o. Mostar kao jednog od suorganizatora. Evo da zahvalim i organizatorima. Odazvali smo se ovom pozivu iz dosta razloga, zato što smatramo da smo dio Gospodarske komore grada Mostara, da možemo dati doprinos. Ja sam preuzeo zadaću da na ovakvom jednom skupu prezentiram u ograničenom vremenu, naime planiramo negdje 45 minuta da damo jednu prezentaciju, dam ili pokušam približiti svima vama učinke, odnosno ono što donosi novi zakon o porezu na dohodak i novi zakon o doprinosima. Naime, to su dva vezana zakona i ne ide jedan bez drugoga, zato što se presklapaju. Ja bih rekao, naravno, to je posao u sklopu ove ukupne reforme i zahtjeva MMF-a i Svjetske banke i tu nema alternative. Reforma poreznog sustava se mora raditi, ovo je sad jedan odlučan potez, ja bih rekao najznačajnije izmjene. Iz razloga što Zakon o porezu na dohodak tangira sve. I uposlenike, i povremeno angažirane, i osobe koje ostvaruju po bilo kom osnovu dohodak, važno je utvrditi porezni status tako ostvarenog dohodka. Ja ću ovdje, obzirom na strukturu, jer mi smo razmišljali i razgovarali da budu nazočni ljudi koji rukovode financijama, da budu nazočni direktori kako bi mogli uraditi jedno porezno, odnosno financijsko planiranje. To je važno zato što ove izmjene donose drugačiji kako financijski teret, tako i porezni teret, a s druge strane vidjet ćete da se radi o značajnim promjenama i u načinu obračunavanja i izvještavanja, pa ćemo imati jednu situaciju potrebe, pripreme i postojećih programa prerada kako bi se mogao provoditi ovaj zakon, koji je najavljen za negdje početak sljedeće godine. Ovo je najava seminara koji Firkon planira održati u ovom mjesecu sa ovom temom porezno financijsko planiranje u kontekstu novih zakona o porezu na dohodak i doprinosima za računovođe direktore, znači jedan seminar koji će na jedan temeljitiji, znači širi način nego što ću ja to danas ovdje obrazložiti, prikazati ove promjene koje donose, pa evo i jedan poziv da se uključite zato što se doista radi o jednom značajnim promjenama, pa važno je da smo aktualni, da znamo što se to događa, kako se postaviti i ravnati. Koristit ću pristup komparacije. Znači, usporedit ću postojeće stanje određenih isplata ili vrsta dohotka sa predloženim, odnosno ovim što se predviđa u novom nacrtu. Vidjet ćemo
istaknut ćemo po svakoj stavci koju budemo raspravljali one učinke kako na državu, tako na uposlenike i poslodavce. Vi ćete se moći identificirati u svemu tome i naravno donijeti neke odluke, zaključke i planirati što uraditi. Možemo raditi na način da raspravljamo neko od pitanja do kojeg dođemo, ali bih bilo praktičnije da dozvolite da uradim prezentaciju ovoga što je predviđeno ovdje. Možemo ostaviti neko vrijeme poslije ovoga da bi raspravili neka pitanja, ali držite da ovo danas nije namijenjen jedan seminar, nije neograničeno vrijeme, morate respektirati i sebe, a i druge koji imaju obveze, pa evo nadam se. Razlozi za izmjenu zakona, aktualnog zakona o porezu na dohodak su uska porezna baza. Naime, kad se nešto mijenja, mora se dati obrazloženje i u obrazloženju Vlade stoji da je to uska porezna baza, što znači treba je proširiti, učiniti da imamo što više obveznika poreza na dohodak. A to jednostavno znači eliminirati dosadašnja oslobađanja od plaćanja. Drugi razlog je nejasne ili nedorečene pravne norme. Mi, nažalost, imamo jednu situaciju u Bosni i Hercegovini koja je konstantna i odnosi se na sve propise, da su nejasni. Nejasni u smislu provođenja i to uvijek čini problem posebno računovođama, a i vi to plaćate kroz ove postupke kontrola. Šta znači nejasan propis? Ako postoji više razmišljanja o jednoj odredbi, onda je on nejasan. Doćete u situaciju da će neko sutra autoritet porezne službe reći slušajte, ja mislim na ovaj način i obračunati poreznu obvezu. Treba nastojati uraditi jasne zakone, ako je jasno, onda znam kako će se ravnati. I ono što je najvažnije, nekako sam involvirao, jeste usklađivanje sa zahtjevom Europske komisije. Znači, mi imamo mentora, to je MMF, Svjetska banka i nema priče što on nalože, to se radi, a ova reforma i poreznog sustava je dio tog zadatka. Ne želim reći da je to nešto negativno, ako ne znamo sami upravljati, onda neka nas neko vodi, pa to se tako i događa i ovdje. U ovom izlaganju ili priči samo ću se fokusirati na izmjene u odnosu na postojeća rješenja. I to one značajne izmjene, pa ćemo vidjeti što je to novo u odnosu na postojeća rješenja. Kako sam rekao, komparacija, znači imamo prikaz aktualnog propisa i imamo prijedloga s druge strane, paralelno da možemo vidjeti što je to novo. Kad je u pitanju predmet oporezivanja, znači ono što je predmet oporezivanja porezom na dohodak, nije bilo nekih značajnijih izmjena, naime, ovo je prema aktualnom zakonu, a ovo je prema novom zakonu, s tim da je u ovom dijelu kod ostalih prihoda praktično uključene sve one ranije neoporezive stavke, to ćemo vidjeti. Negdje su se izgubile dobici od nagradnih igara, ali to će biti regulirano posebnim zakonom, što ne znači da neće biti oporezive, bit će znači oporezivi i ti dobici. Znači predmet oporezivanja ostao isto. Jedna od novina koja je i mene osobno zaintrigirala jeste ovaj članak 7, kaže prihodi koji su predmet oporezivanja. Kaže, prihodima se smatraju sva primanja, bilo da su ostvarena u novcu, stvarima, pravima, uslugama ili na drugi način, izražena po tržišnoj vrijednosti. Ovdje smo imali onaj koji je verziran u ovom dijelu, a smatram da svi imate dovoljno informacija, a znate da su se one koristi koje je ostvario uposlenik od poslodavca smatrale plaćao je, obračunavao i plaćao i porez na plaću i porez na dohodak. Šta se događalo? Ako je znači uposleniku izmjeren račun za električnu energiju od strane firme, tad se to tretirala kao korist, obračunavao porez na dohodak. Ako mu je dat poklon ili otpisan dug,
onda se to za uposlenika smatralo. Ako je to učinjeno nekom drugom, ako je poduzeće platilo za nekog drugog račun ili učinilo neki poklon, dalo mu korist, onda to nije predstavljalo oporezivu isporuku. Govori ako je dato u stvarima. Zašto nije ostvaren dohodak? Sad je jedna situacija da će praktično sve i koristi i usluge i pokloni koje prime bilo koja osoba biti predmet oporezivanja. Ovo je jedna interesantna situacija koja će se u praksi s teškoćama realizirati. Naime, uvijek će biti teško dokazivati jesam li dobio određeni poklon, jesam li ostvario neku korist, ali vodite računa u buduće, u stvari stupanje na snagu ovakvog rješenja zakona, sve koristi koje ostvari bilo koja fizička osoba po bilo kom osnovu ili u stvarima ili uslugama su predmet oporezivanja, znači obračunavat će se porez na dohodak. To je jedna značajna novina. Drugi dio priče se tiče poreznih stopa. Mi trenutno imamo jednu poreznu stopu, 10% obračunava se i plaća na sve dohotke koje ostvarite tu. To je jedan pristup koji je pozdravljen iz razloga što je prvo niska stopa. 10% je relativno niska stopa kad pogledate i druge države Europe, a s druge strane što je jednostavno tema današnje konferencije će biti učinci novih zakona o porezu na dohodak i doprinose na gospodarstvo i uposlene. Razlog i cilj ovoga naše konferencije nije da mi ukažemo kako će se nešto knjižiti, kako će biti novi načini i obrasci, nego namijeniti je većinom menadžerima i vlasnicima i menadžmentu da ukažemo kako mogu ovi i učinci ovih poreza imati na naše ukupno poslovanje, pogotovo na troškove. A svi znamo da su troškovi vrlo važni u poslovanju i na neki način mi se moramo pripremiti za njih i početi planirati naše poslovnu strategiju za sljedeći period. Uslijed toga smo, jedan od naših članica Firkon Deo Mostar, koja je možda najkompetentnija u ovoj oblasti, zamolili da naprave jednu konferenciju koja će imati za cilj ovo što sam malo prije rekao. Uslijed toga bi ja zamolio gospodina Mišića da, ako može, da počnemo s konferencijom. Hvala. Kolegice i kolege, dobar dan. Dobar dan i dozvolite da vas pozdravim sve u ime Firkona Deo Mostar kao jednog od suorganizatora. Evo da zahvalim i organizatorima. Odazvali smo se ovom pozivu iz dosta razloga, zato što smatramo da smo dio Gospodarske komore grada Mostara, da možemo dati doprinos. Ja sam preuzeo zadaću da evo, na ovakvom jednom skupu prezentiram u ograničenom vremenu, naime planiramo negdje 45 minuta da damo jednu prezentaciju, dam ili pokušam približiti svima vama učinke, odnosno ono što donosi novi zakon o porezu na dohodak i novi zakon o doprinosima. Naime, to su dva vezana zakona i ne ide jedan bez drugoga, zato što se presklapaju. Ja bih rekao, naravno, to je posao u sklopu ove ukupne reforme i zahtjeva MMF-a i Svjetske banke i tu nema alternative. Reforma poreznog sustava se mora raditi, ovo je sad jedan odlučan potez, ja bih rekao najznačajnije izmjene. Iz razloga što zakon, odnosno Zakon o porezu na dohodak tangira sve. I uposlenike, i povremeno angažirane, i osobe koje ostvaruju po bilo kom osnovu dohodak, važno je utvrditi porezni status tako ostvarenog dohodka. Ja ću ovdje, obzirom na strukturu, jer mi smo razmišljali i razgovarali da budu nazočni ljudi
koji rukovode financijama, da budu nazočni direktori kako bi mogli uraditi jedno porezno, odnosno financijsko planiranje. To je važno zato što ove izmjene donose drugačiji kako financijski teret, tako i porezni teret, a s druge strane vidjet ćete da se radi o značajnim promjenama i u načinu obračunavanja i izvještavanja, pa ćemo imati jednu situaciju potrebe pripreme i postojećih programa prerada kako bi se mogao provoditi ovaj zakon, koji je najavljen evo za negdje početak sljedeće godine. Ovo je najava seminara koji FIRCON planira održati u ovom mjesecu sa ovom temom porezno financijsko planiranje u kontekstu novih zakona o porezu na dohodak i doprinosima za računovođe direktore, znači jedan seminar koji će na jedan temeljitiji, znači širi način nego što ću ja to danas ovdje obrazložiti, prikazati ove promjene koje donose, pa evo i jedan poziv da se uključite zato što se doista radi o jednom značajnim promjenama, pa važno je da smo aktualni, da znamo što se to događa, kako se postaviti i ravnati. Koristit ću pristup komparacije. Znači, usporedit ću postojeće stanje određenih isplata ili vrsta dohotka sa predloženim, odnosno ovim što se predviđa u novom nacrtu. Vidjet ćemo, istaknut ćemo po svakoj stavci koju budemo raspravljali one učinke kako na državu, tako na uposlenike i poslodavce. Vi ćete se moći identificirati u svemu tome i naravno donijeti neke odluke, zaključke i planirati što uraditi. Možemo raditi na način da raspravljamo neko od pitanja do kojeg dođemo, ali bih bilo praktičnije da dozvolite da uradim prezentaciju ovoga što je predviđeno ovdje. Možemo ostaviti neko vrijeme poslije ovoga da bi raspravili neka pitanja, ali držite da ovo danas nije namijenjen jedan seminar, nije neograničeno vrijeme, morate respektirati i sebe, a i druge koji imaju obveze, pa evo nadam se. Razlozi za izmjenu zakona, aktualnog zakona o porezu na dohodak su uska porezna baza. Naime, kad se nešto mijenja, mora se dati obrazloženje i u obrazloženju vlade stoji da je to uska porezna baza, što znači treba je proširiti, učiniti da imamo što više obveznika poreza na dohodak. A to jednostavno znači eliminirati dosadašnja oslobađanja od plaćanja. Drugi razlog je nejasne ili nedorečene pravne norme. Mi, nažalost, imamo jednu situaciju u Bosni i Hercegovini koja je konstantna i odnosi se na sve propise, da su nejasni. Nejasni u smislu provođenja i to uvijek čini problem posebno računovođama, a i vi to plaćate kroz ove postupke kontrola. Šta znači nejasan propis? Ako postoji više razmišljanja o jednoj odredbi, onda je on nejasan. Doćete u situaciju da će neko sutra autoritet porezne službe reći slušajte, ja mislim na ovaj način i obračunati poreznu obvezu. Treba nastojati uraditi jasne zakone, ako je jasno, onda znam kako će se ravnati. I ono što je najvažnije, nekako sam involvirao, jeste usklađivanje sa zahtjevom Europske komisije. Znači, mi imamo mentora, to je MMF, Svjetska banka i nema priče što on nalože, to se radi, a ova reforma i poreznog sustava je dio tog zadatka. Ne želim reći da je to nešto negativno, ako ne znamo sami upravljati, onda neka nas neko vodi, pa to se tako i događa i ovdje. U ovom izlaganju ili priči samo ću se fokusirati na izmjene u odnosu na postojeća rješenja. I to one značajne izmjene, pa ćemo vidjeti što je to novo u odnosu na postojeća rješenja. Kako sam rekao, komparacija, znači imamo prikaz aktualnog propisa i imamo prijedloga
s druge strane, paralelno da možemo vidjeti što je to novo. Kad je u pitanju predmet oporezivanja, znači ono što je predmet oporezivanja porezom na dohodak, nije bilo nekih značajnijih izmjena, naime, ovo je prema aktualnom zakonu, a ovo je prema novom zakonu, s tim da je u ovom dijelu kod ostalih prihoda praktično uključene sve one ranije neoporezive stavke, to ćemo vidjeti. Negdje su se izgubile dobici od nagradnih igara, ali to će biti regulirano posebnim zakonom, što ne znači da neće biti oporezive, bit će znači oporezivi i ti dobici. Znači predmet oporezivanja ostao isto. Jedna od novina koja je i mene osobno zaintrigirala jeste ovaj članak 7, kaže prihodi koji su predmet oporezivanja. Pa kaže prihodima se smatraju sva primanja, bilo da su ostvarena u novcu, stvarima, pravima, uslugama ili na drugi način, izražena po tržišnoj vrijednosti. Ovdje smo imali onaj koji je verziran u ovom dijelu, a smatram da svi imate dovoljno informacija, a znate da su se one koristi koje je ostvario uposlenik od poslodavca smatrale plaćanje, obračunavao i plaćao i porez na plaću i porez na dohodak. Šta se događalo? Ako je znači uposleniku izmjeren račun za električnu energiju od strane firme, tad se to tretirala kao korist, obračunavao porez na dohodak. Ako mu je dat poklon ili otpisan dug, onda je se to za uposlenika smatralo. Ako je to učinjeno nekom drugom, ako je poduzeće platilo za nekog drugog račun ili učinilo neki poklon, dalo mu korist, onda to nije predstavljalo oporezivu isporuku. Govori ako je dato u stvarima. Zašto nije ostvaren dohodak? Sad je jedna situacija da će praktično sve i koristi i usluge i pokloni koje prime bilo koja osoba biti predmet oporezivanja. Ovo je jedna interesantna situacija koja će se u praksi s teškoćama realizirati. Naime, uvijek će biti teško dokazivati jesam li dobio određeni poklon, jesam li ostvario neku korist, ali vodite računa u buduće, u stvari stupanje na snagu ovakvog rješenja zakona, sve koristi koje ostvari bilo koja fizička osoba po bilo kom osnovu ili u stvarima ili uslugama su predmet oporezivanja, znači obračunavat će se porez na dohodak. To je jedna značajna novina. Drugi dio priče se tiče poreznih stopa. Mi trenutno imamo jednu poreznu stopu, 10% obračunava se i plaća na sve dohotke koje ostvarite tu. To je jedan pristup koji je pozdravljen iz razloga što je prvo niska stopa. 10% je relativno niska stopa kad pogledate i druge države Europe, a s druge strane što je jednostavna za obračunavanje, znači sve je po istoj stopi. Sad je novi prijedlog da se porez obračunava po stopi od 10% i po stopi od 20%. Znači imamo diferencirane ili progresivne porezne stope i ovdje se sad i od strane političara i svih drugih koplja lome pa raspredaju na koji način se to radi. Ja ću to prikazati. Što znači to? Ako imamo dohodak, oporezivi dohodak, do 8.400 na godišnjoj razini, onda se primjenjuje stopa od 10%. Ako imamo dohodak preko 8.400, primjenjuje se stopa od 20%. Evo, ja sam ovdje dao jedan prikaz koji će puno jasnije vam dati puno jasniju sliku nego moja priča. Znači, ako imamo prikaz jednog dohotka, ukupnog dohotka ostvarenog u 2017. znači ovoj godini i 2018. ja sam pošao naprijed iz razloga što se ovaj zakon primjenjuje i trebao bi se primjenjivati tek za 2018. pa da vidite kakav je učinak. Znači, ako imamo isti dohodak godišnji 20.000, ako imam koeficijent osobnog odbitka 1, mislim da znate o čemu se radi.
Dao sam prikaz obračuna da vidimo hoću li platiti više ili manje poreza po ovom osnovu. Vidite, ukupni dohodak 20, osobni odbitak u 18. bit će 8400, u ovoj 3600. Ali ne zaboravite, koeficijent je 1. Imamo iznos poreza, oporezivi dohodak je u prvom slučaju taj. Stopa od 10%, kako smo rekli, primjenjuje se za dohodak do 8400, utvrđen u ovom iznosu. Porez po stopi od 20% utvrđen je na razliku od 8400 na ovaj dio. Znači, pogrešna je percepcija što čini mi se većina ide, a 20% će se primijeniti čim ja pređem 8400. Ne, to je progresivna stopa i na taj način funkcionira. Što je učinak ovog? Evo da imamo manje plaćeni porez na dohodak za 160 maraka. Kad pogledamo, sve ok, svakom dobro, nije državi, manje će naplatiti za 160 maraka, ali kažemo dobar zakon, platiš i manje poreza. Ovo neće baš to biti tako. Ovdje ću kratak prikaz po svim vrstama dohotka onih najznačajnijih segmenata. Vidite, dohodak od nesamostalne djelatnosti. Najznačajnije je da se pod plaćom ili dohotkom od nesamostalne djelatnosti u predloženom zakonu smatra i isplate po osnovu naknada za topli obrok, regres, prijevoz i ostale naknade. To je ono što je praktično revoluciju u priči kod nas izazvalo, pa sad svi raspravljamo. Znači, hoće li biti toplog obroka, hoće li biti prijevoza? Biće ga. Nije sporno ni sad ni u buduće. Međutim, u ovom sustavu to će imati karakter plaće, što znači obračunavat će se porezi i doprinosi. Menadžerske naknade. Druga značajna novina. Mi smo imali i imamo trenutno situaciju da možemo uključiti direktora ili člana uprave bez zasnivanja radnog odnosa i možemo ugovoriti plaću praktično 0 sati. Ili, ako smo ugovorili plaću s direktorom ili članom upravnog odbora koji nije u radnom odnosu, onda njemu obračunavamo po trenutnom ove poreze i doprinose reducirane, 10,46% kao članstvo u upravnom nadzornom odboru. Znači, to najpovoljnije trenutno angažirati direktora koji nije u radnom odnosu i naravno da se to često prakticira sad. Prema novom prijedlogu i direktor bez zasnivanja radnog odnosa njegova naknada imala bi karakter plaće i obračunavali se i porezi i doprinosi. Koristi i dalje ostaju aktualne. Kad je u pitanju topli obrok, samo ću se fokusirati na ovaj dio troškova pripreme, znači još smo od plaće. Prihodi koji ne ulaze u troškove toplog obroka. Topli obrok nam je interesantan zato što smo isplaćivali ga u značajnom iznosu. Vidite kako je rješenje. Svaki isplaćena naknada na ime toplog obroka ima karakter plaće, znači obračunavaju se porezi i doprinosi. Međutim, data je mogućnost da se poslodavcima priznaje na ime troškova toplog obroka bez plaćanja poreza ikakvog. Ali na koji način? Ako priprema obroke u vlastitom restoranu, kod poslodavca, što ima slučajeva, ili dobija obrok od registrirane firme, registrirane za catering usluge, ali samo do 4,5 marke. Prema tome, ako firma želi prikazati trošak na ime toplog obroka u perspektivi primjene ovog zakona, onda bi imali jednu situaciju da će se to priznati troškovi samo u visini po danu, radnom danu 4,5 marke, ali uz predočenje, znači u situaciji kada on sam radi ili dobije račun od cateringa. To je jedna situacija koja vas očekuje. Planirajte to pa vidjet ćemo kako. Prihodi od imovinskih prava. I ovdje imamo jednu značajnu novinu,
oporezivanje prihoda prodajom udjela u kapitalu. Znači, oporezuje se prodaja udjela u kapitalu. Mi smo i imamo u praksi puno slučajeva, kaže, prodao sam poduzeće. Što znači to? Prodali ste udjele u poduzeću, naime vas neko se registrirao kao vlasnik. Koliko ste dobili za to? To je stvar našeg dogovora. Okay? To je funkcioniralo do sada. Pa smo imali situaciju da smo poduzeće čiji je temeljni kapital od 1000 maraka, koliko je bilo dovoljno za registraciju ili 2, prodali za 1.000.000 maraka. Bilo je slučajeva i viši, manji nije od ovih. I sad je pitanje, je li onaj dohodak koji je ostvaren prodajom poduzeća ili udjela oporeziv? Aktualno stanje ne oporezuje se. Niko nije platio, nisam to vidio. Prema novom propisu to bi bilo oporezivo, znači udjeli i kod prodaje ili dionica, ja ovdje govorim o prodaji udjela, pošto vam je interesantni i ovaj dio. I evo na primjeru, mi smo imali ovdje, znači temeljni kapital je 2000, prodao je obveznik ovo poduzeće za 1.000.000, za 100.000 maraka, koliki mu je oporezivi dohodak, utvrđuje se na način da se iznos od 100.000 umanji za 2.000. Ja sam ovdje pogriješio, ali namjerno uvijek pogriješim u ovom da vidim. Ali je dobro kad mi kažu pogriješili ste, znam da pratim. Znači, šta sam htio reći? Oporezive dividende vidite što će proizvesti i da je osnovica ona razlika vaše nominalne vrijednosti, a to je evidentirano u knjigama i prihoda koje ostvarite. Ja neću prikazati prihod. Onda nemam odgovor za to. Bojim se da hoćete. Dohodak ulaganja od kapitala. Druga značajna novina tiče se famoznih dividendi. Mi smo imali situaciju da je u porezu na dohodak imamo još uvijek neoporeziva i kamata, prihod ostvaren od kamata koja imamo po bankama i dividenda. To je rijetkost. Novim prijedlogom bio bi oporeziv i prihod temeljem dividendi i osnovu vrijednosnih papira. Znači, ovo prihod temeljem dividendi treba razlikovati od prodaje udjela koji sam malo prije govorio. Sad je ovdje dividenda, vi svi imate, ili većina je poznata situacijom, kaže imamo financijske izvještaje, isplatit ću dobit, dividendu nakon oporezivanja. Donesete odluku, isplatite, ima li poreza, neoporeziva je i sve ok. To je prema ovom prijedlogu buduće, dividenda je oporeziva. Obračunavat će se porez na dohodak i na dividendu i na prihode temeljem vrijednosnih papira. Znam što je ovaj dio priče o dividende, malo ću se vratiti, ali kasnije ćete meriti to. Ima li opasnosti ova akumulirana dividenda? Nema opasnosti. Znači, ono što evidentirate kao akumulirana dividenda, znači dividenda iz ranije razdoblja. Imate koliko hoćete poduzeća da ima akumuliranu dobit, zašto nije mogao isplatiti? Sad kaže potrčimo isplatiti ovo, bit će oporezivo. Neće biti oporezivo. Znači, jedna je stvar oporeziva dividenda, a druga je da će biti oporeziva nakon stupanja na snagu ovog zakona, što znači da će samo dividende ostvarene nakon stupanja na snagu ovog zakona biti oporezive. Tako da tu ne treba srljati i uvijek sam govorio nemojte raditi nepotrebne transakcije, pa uzima pozajmicu, pa prodaje nekretninu, pa zavrlja, onda jednostavno ne znaju gdje su. Ali evo, skrivena korist vlasnika. Ovo sam iskopao, ako se mogu tako izraziti, iz zakona, zato što je također bilo interesantno. A u praksi će se događati i bit će, tražit će pozor ove, tražit će pozor porezne uprave. Naime, sve što sad govorimo o vlasniku društva koji nije uposlenik, tih ima,
Praksa je da vlasnik društva koristi imovinu poduzeća, niko evidentira, ništa se ne plaća, nije nikad bio zahtjev da se obračuna porez na te koristi, sad prema novom prijedlogu znači i koristi koje bi vlasnik ostvario od svog poduzeća i u smislu izmirenja računa i korištenja vozila i tralala, što ja znam sve što može, imalo bi karakter dividende, znači oporezivog prihoda i bila bi obveza obračunati porez na tako ostvarene koristi. Sljedeće pitanje je pitanje osobnog odbitka. Prvi pogled kaže super, država je povećala osobni odbitak na 8.400. Trenutni osobni odbitak je koliki? 3.600, ali imamo uvećanje ovisno od uzdržavanih članova. Znači, relativno 3.600. Kad su u pitanju osobni odbici, tu će se pojaviti problemi, neću vas previše tim zamarati, to ćemo temeljitije na seminarima raditi. Naime, prijedlog zakona opet daje jedno loše, skroz loše rješenje, da pravo na odbitak veže isključivo na nesamostalni i samostalni rad. Šta to znači? Za obrtnike i za uposlenike. A za sve druge kategorije ljudi koji nisu vlasnici obrta, koji nisu uposlenici, a ostvaruju dohodak, praktično isključuje. Držim da je nezakonito. Ne zadovoljava ono temeljno načelo pravednog zakona i nadam se da će ispraviti ovu formulaciju kakva je ovdje navedena. Kad sam rekao relativno je povećan osobni odbitak, evo prikaza. Znači imamo aktualni osobni odbitak. 3.600 je, međutim u našem slučaju osoba ima dvoje uzdržavane djece. Njegov koeficijent je 2,7. I to je česta situacija. Koliki je trenutni osobni odbitak? 9.720. Po trenutno. Kakav je prijedlog? 8.400. Je li povećan osobni odbitak? U ovom slučaju nije, nego je smanjen. Zato što nema uvećanja. Znači, to su neke skrivene učinci koje ne možete pročitati dok ih ne usporedite. U ovom dijelu je to tako. Retroaktivna primjena zakona, već sam rekao ovdje, da nema opasnosti da će se primjenjivati novi propisi za ranija razdoblja. A to se posebno odnosi na ovu dividendu. Vidite, odredbe članka 69 jasno kažu da će se porezne obveze izvršiti sukladno propisima koji su bili na snazi u momentu nastanka porezne obveze. Prema tome, nastanak te porezne obveze za dividendu je razdoblje kad je ona nastala i mislim da nikakva osnova nema za drugačiji pristup. Ali morate računati da kod nas nikad nije sigurno i najsigurnije uvijek se pojavi nešto, ali pa trebamo vidjeti konačna rješenja i stavove u ovom zakonu. Primjena. Bilo je oko Božića, kaže, za Božić stupa na snagu, je. Ili Novu godinu kada je Deda Mraz. Evo što je predviđeno, znači 1. siječnja 2018. Pod uvjetom da procedura usvajanja ovih zakona bude efikasna, znači treba pripremiti ove provedbene propise u roku 180 dana i od početka sljedeće godine. Sad pitanje što mi uopće raspravljamo ovu temu sad kad ima tu vremena. Vidjet ćete i kod načina obračuna da su to značajne promjene koje će tražiti u sistemu obračuna, izvještavanja, znači promjene programa, a i planiranja financijskih sredstava. Znači, zato je važno to malo poredati u ovom momentu. Zakon o doprinosima se veže za Zakon o porezu na dohodak, zato što se kod isplate dohotka obvezno, gotovo u svim slučajevima, obračunavaju i porezi i doprinosi. Ovi doprinosi. Ovdje imate prikaz tereta trenutnog, kad su u pitanju doprinosi
aktualnog, to je 41,5% doprinosi na plaću. Veliki trenutni prijedlog ili ovaj prijedlog je da se doprinosi na plaću smanje na 33%. Jedno dobro rješenje i svi kažemo super, imamo manje doprinose za 8,5%. Što je to rezultat? Rezultat toga da su eliminirani doprinosi na plaću koji u ovom momentu kod nas iznose 10,5%, znači sad nema doprinosa iz plaće i na plaću, imamo jedinstvene doprinose u zbroju 33%, a ne 41,5% kako je ranije bilo. Znači doprinosi, obvezni doprinos smanjeni. No, osnovica za obračun doprinosa je značajno proširena i Zakon o doprinosima regulira, kako je ranije bila praksa, osnovicu za pojedine kategorije. Ono što je istaknuto ovdje jeste da se utvrđuje minimalna osnovica za obračun doprinosa. Znači, za uposlenike utvrđena je u bruto iznosu 562 konvertibilne marke. To je minimalna osnovica na koju možete obračunati. Može biti, kaže, niža plaća, pa ne bi mogla biti od ove minimalne osnovice za obračun. Kada je u pitanju direktor, zakon propisuje da najniža osnovica za obračun doprinosa za direktora iznosi 1316. To je u visini prosječne bruto plaće u federaciji. Znači, pa nećemo više imati situaciju da i direktor i svi drugi uposlenici imaju istu plaću, nego će za direktora morati biti učinjen ova iznimka gdje je povećana i imate ovu mogućnost za niskoakumulativne djelatnosti, tekstilnu, kožarsku i ove niskoakumulativne djelatnosti gdje je moguća i niža osnovica za obračun doprinosa. Kolegica me je pitala prije ovog seminara u izjavi dajte jedan primjer. Sad ćemo poredati nekoliko primjera, vi izaberite šta odgovara. Znači, komparativni prikaz obračuna plaća u kontekstu novih tereta doprinosa za plaće od 1500 maraka prema ranijem obračunu vidimo koji je porezni teret. Ukupni trošak poslodavca 1675 prema novom 1500. Što znači? Snižen trošak za poslodavca. Dalje imamo neto plaća 961, u ovom slučaju neto plaća 974. Plaća viša. Porezi, doprinosi u ranijem slučaju, vidite kakve su sa ovom plaćom od 1500 maraka. Imamo ovdje prikaz ove plaće od 1000 maraka. Plaća od 1000, prikaz primjera, plaće od 1000 i 1500 maraka je iz razloga što kod ovih plaća, bruto plaća, nižih od 1000 maraka, nećete imati mogućnost da kod obračuna koristite osobni odbitak kao što je ovdje urađeno. Vidite, u ovom slučaju osobni odbitak će biti viši nego što je neto plaća, prema tome tu je razlika za ove plaće ispod, ali su učinci. Što će se ovdje dogoditi? Kod ovog obračuna za 1000 maraka vidimo da je bruto plaća obračunan porez na dohodak 69 maraka, praktično više nego na onu plaću od 1500. Ali ne zaboravite, nije korišten osobni odbitak. Što će biti rezultat svega toga? Da neto plać ovog uposlenika s plaćom od 1000 maraka treba promatrati na način da je ona 621 marka uvećana za 69 maraka koliko iznosi porez, jer imat će pravo na povrat ovako plaćenog, pa će praktično njegova neto plaća biti 680. Kratki sažetak. Učinci novog načina. Smanjeni ukupan trošak plaće, povećana neto plaća i povećani doprinosi,
smanjeni prihodi temeljem poreza i doprinosa. To je ono što vidi oko moje. Ja sam ovdje istakao skrivene učinke, ono što je teško pročitati, a što ćete vi u praksi doživjeti. Ne vi, i ja sam tu. Znači, baš da vidim je li došlo do ovih učinaka kakvi jesu. Evo, ja sam ovdje dao jedan prikaz primjera. Kaže, poslodavac i uposlenik su potpisali ugovor o radu prema kojem uposlenik ostvaruje prosječnu mjesečnu bruto plaću u iznosu 1000 maraka. Uposlenik ima pravo na topli obrok u iznosu 8 maraka za dan i troškove prijevoza s posla na posao u iznosu 6 maraka. U obračunskom mjesecu radio je 22 dana. Znači, svi parametri da radimo obračun plaće za ovaj slučaj. Što imamo? Imamo bruto plaće od 1000 maraka. Međutim, imamo naknadu za topli obrok 176 za 22 dana i za prijevoz 132. Vidjeli smo da to predstavlja plaću, prema tome ovo je neto iznos. Preračunavamo ga u bruto iznos, primjena ove preračunane formule i što dobijamo? Bruto plaću od 1446,5 maraka. Efekat. Trenutno radimo u ovom slučaju obračun na ovaj način. Vidite kako je stanje. Bruto plaća 1000, neto plaća 651 i dodamo troškove prijevoza 308 i troškove prijevoza i topli obrok 308. Ovo je neoporeziva stavka trenutno, mi je samo pridodamo plaći. I što je dobio na ruke neto, uposleniku je naravno samo važno koliko će dobiti na ruku ili na svoj račun. U ovom slučaju dobio je 959 maraka. Ok. Koji je ukupni trošak poslodavca? 1413. Prema novom načinu obračuna, vidite kako će izgledati. Imat ćemo bruto plaće od 1446 zato što smo pridodali obrok. Što imamo dalje? Koliko neto plaću imamo? 941. Znači, ako usporedimo sa ukupnim primanjima koje uključuju, niža je u ovom slučaju. Što je s porezom? Otišao u nebo. Doprinosi otišli. Vidite. Znači, skriveni učinci ovoga zakona su da je za poslodavca povećan ukupan trošak plaće u slučaju kad imamo istu bruto plaću. Da se razumijemo, ovo je primjer koji podrazumijeva. Povećanje ukupnog troška plaće za uposlenike, smanjeni neto primici, ali povećan doprinos za mirovinsko osiguranje. Pa ćemo reći uposleniku, slušaj, dobio si malo manje na plaću, ali imat ćeš više mirovinsko. I naravno dobit ćete odgovor nikakav, šta će mi mirovina, da je neću doživjeti. I za državu, naravno, država je država, povećan prihod temeljem doprinosa, znači državi je svejedno, hoće li se biti povećan prihod temeljem poreza ili temeljem doprinosa. Obračun za direktore koji nije u radnom odnosu. Malo prije sam isticao da se dosta često prakticira da imate angažirane direktore koji nije u radnom odnosu i što radite? Obračunao. Evo, u našem primjeru imamo direktora koji nije u radnom odnosu, dogovorili ste bruto naknadu od 1000 maraka i kako je trenutno stanje. Plaćate male doprinose 40 plus 60, 100, njegova neto primanja su 864. Ukupni trošak poslodavca 1060. Odlična opcija i često se koristi. Znači, neću imati direktora u radnom odnosu, hoću ga angažirati zato što mi je manji trošak, neću plaćati. Tako to funkcionira. Što će biti u budućem? Stupanje na snagu ovog zakona. Vidite. Ista je bruto naknada. 1000. Isti je trošak poslodavca. 1000. Međutim, u stvari trošak poslodavca u ovom slučaju je niži. Neće platiti 1060 nego 1000. Što se događa? Događa se to
da je vaš direktor primio za koliko 150 maraka manje, jednostavno kaže neće ti ja ajde radi za te pare. Znači, šta dolazimo? Ako to nije tako, znači moramo računati efekat da će ista bruto plaća po novom obračunu za direktora pa i ove druge angažirane po radnom odnosu proizvesti učinak niže neto naknade za onog koji je angažiran. I naravno da će se otvoriti pitanje pa ja dogovaram u neto iznosu. Ali ovdje mala digresija. Vidjet ćete iz dosta razloga, mi inače stalno apeliramo, radite ugovor o plaći na bruto iznosu. Maknite se neto preračuna jer doćete u situaciju, a to ćemo kasnije kroz ove seminare detaljnije analizu, da nije moguće preračunane stope raditi u sustavu progresivnih stopa. Znači, vi i prema zakonu i općem kolektivnom ugovoru idite na bruto stopu iz svih razloga koje navodimo ovdje. Što se događa s našim direktorom? Evo vidimo. Smanjen je trošak naknade, smanjena neto naknada. Hoće li direktor pristati na smanjenje iznosa na plaće? Neće. Međutim, ako pođemo od toga i kažemo, ok, ti si budući moj direktor i imat ćeš istu plaću neto kao i do sada, da vidimo kako će se to odraziti na nas. Evo, ovo je raniji obračun. Znači, sad moj direktor će ostvariti istu neto plaću kao i ranije. 865, ovdje je mala razlika u odnosu na 864, što nisam mogao naciljati maksimalno u ovaj dio. Međutim, što sam dobio? Ukupni moj trošak kao poslodavca više nije 1000, nego je 1220. Što je razlog tom? Da imamo značajno viša opterećenja, vidite, sad u ovom slučaju obračunavaju se doprinosi za mirovinsko, zdravstveno i ostalo. Vidite što nas očekuje u pregovorima, znači vrlo važno je da znate kakav je status svakoga od ugovornih strana. Pa bez obzira, je li radili ugovor o angažiranju uposlenog, radni odnos ili radili ugovor o djelu ili angažirali članove uprave, morat ćete znati šta takvi ugovori nose. I moram još nešto istaknuti što se često pojavljuje kao pitanje kroz ovu komunikaciju s vama ili vašim šefovima računovodstva, često se sačine loši ugovori. Kaže, ja sam to ugovorio. Morate razumjeti jednu stvar, da je ugovor stvar, volja ugovornih strana i on je autoritet tu. Međutim, trebate znati da odredbe ugovora između ugovornih strana su ništavne ukoliko su one u suprotnosti sa važećim zakonskim propisima, pa prema tome, ako vi sklopite ugovor bilo koje vrste koji nije u koliziji sa zakonskim, on je nevažeći u tom dijelu. Zato i govorim ovdje. Idite na bruto plaću i potpuno da jasno imate učinke tog ugovora. Vidjeli ste ovdje. Znači, naš direktor hoće pod uvjetom da je njegova bruto plaća sad 1220, znači dobijat će isti iznos ovog dijela. To su ovi učinci koje sam prikazao, ukupan trošak naknade, neto plaća ostala ista i tako dalje. Obračun naknade temeljem ugovora o djelu. Ovo je također jedna situacija koja je dosta lista prethodnom članu upravnog odbora. Ona se puno prakticira. Imate koliko hoćete situacija da se nedostatak uposlenika rješava angažiranjem ugovora o djelu. Pa imamo situaciju da i za one poslove koje imate angažiranog uposlenika, angažirate nekoga ugovorom o djelu. Da se razumimo, to je nezakonito postupanje. Znači, ugovor o djelu se može zaključiti samo za određeni projekt, određeni zadatak, koji ima izvjesno trajanje i izvjestan učinak. Znači, dogovorili smo da mi okreći ovu prostoriju, to je ugovor o djelu. A da mi bude portir ili da radi u njoj kao radnik, to nije ugovor o djelu.
No, na stranu to, nadam se da će se i taj dio priče završiti. Što sad imamo? Obzirom da su naknade, porezi i doprinosi za ugovor o djelu znatno manje nego što su to plaće, ide se ovom opcijom. Imamo primjer opet uposlenika ili osobe koju smo angažirali za bruto naknadu od 1000 maraka. Prema trenutnim propisima ugovor o djelu, što imamo? Bruto naknada 1000, priznaju se troškovi za ugovor o djelu 20%, pa se umanji osnovica, znači imamo osnovicu i što imamo za rezultat? Ukupni trošak poslodavca u ovom slučaju je 1060 maraka. Naknada koju je ostvario angažirana osoba je 891 marka. I ovo su porezi koji se plaćaju u ovom iznosu. Znači, dosta mali porezi i doprinosi. Prema novom rješenju, vidite kakva će situacija. Imamo bruto naknadu od 1000, međutim imamo doprinose, 1185 doprinose za mirovinsko. Imamo osnovicu za obračun poreza i imamo porez, vidite. U ovom slučaju smo koristili primjer gdje smo obračunali porez i po stopi od 10% i porez po stopi od 20%. Vidite, ovdje je osnovica oporezivi dohodak 814. Stopa od 10%, ovdje nemamo osobnog odbitka, nije plaća, ne koristimo. Stopa od 10% primjenjuje se za iznos od 700 maraka, to je 70, a stopa od 20% primjenjuje se na što? Na ovu razliku od 700 do 814, a to je 114 maraka. Znači, imamo prikaz ove progresivne stope u primjeni. No, što je učinak? Ukupni trošak poslodavca je manji. 1000 maraka, razlika je za 60 za ove doprinose na plaću. Međutim, ono što je problem i ovdje jeste da je u ovom slučaju puno manja naknada nego i u direktora koji je ostvario osoba. Ostvario je 721 marku, a ranije je neto bilo 891. Opet dolazimo u situaciju, neću ja raditi po te pare. Ako zauzmemo pristup da kažemo, ok, imat ćeš i dalje neto plaću od 891, temeljem ugovor za ovaj posao, dobit ćeš toliko para, onda što imamo? Vidite. Onda moramo prešaltati, znači utvrditi višu osnovicu ili bruto naknadu, pa bruto naknada u ovom slučaju će biti 1260, a ne 1000, a naš angažirana osoba će ostvariti svojih 891 marku, država će ostvariti puno viši porez i doprinose, ali je nastradao poslodavac zato što mu je povećan trošak za isti posao, za istu osobu za 260 maraka. Još ću ovdje napomenuti da kod ovog sustava obračuna doprinosa vidite da sam u ovim primjerima koje sam prezentirao, to je manji dio njih zbog vremena i prirode ovog skupa, korišteni su samo doprinosi za mirovinsko osiguranje. Sad, prema ovom novom zakonu, predloženom, znači nema više reducirani 4 i 6 doprinosa, nema doprinosa na plaću. Imate obvezne doprinose u iznosu ukupno od 33%, samo što ćete imati situacija kad ćete nekad obračunavati sve doprinose, znači i mirovinsko, i zdravstveno, i nezaposlenost, to je u slučaju isplata naknada nezaposlenim osobama, a u slučaju ako su te osobe zaposlene, znači vi kad angažirate osobu na ugovor o djelu, evo ovdje konkretno radite, u ovom slučaju ova osoba je u radnom odnosu kod nekoga. Znači, mi smo ga angažirali. Da smo angažirali osobu koja nije nigdje u radnom odnosu, što bi tad imali? Tad bi još morali obračunati doprinose za zdravstveno osiguranje. Znači, tad bruto naknada i trošak poslodavca ne bi bio 1260, nego možda 1450. Šta želim reći?
da će ovaj novi sustav obračuna tražiti od vas puno više informacija. Znači, ja prvo moram znati, kad angažiram osobu ugovor o djelu, je li on zaposlen? Kako ću dokazati? A za Boga potvrda, on uposlenik ili nije. Ako je zaposlen, radit ću na ovaj način. Ako nije zaposlen, radit ću na način da ću još pridodati ove doprinose. Nisam ja znao, to ne pika. Znači, obveza pravilnog i zakonitog obračuna je uvijek na isplatitelju, odnosno osobi koja je angažirala tu osobu, pa prema tome vodite računa da prikupite informacije kod obračuna o statusu osobe koju angažirate. I ovdje u zakonu o doprinosima ima bar 15 ovih varijacija, znači kako se obračunava za volontere, za uposlene, za neuposlene, za umirovljenike, za sve svece ostale, tako da će ovaj obračun plaće koji očekuje biti čitava jedna složena priča koja će tražiti pripreme i u programu ovdje, a za vas će tražiti jedno planiranje, kako sam naveo ovdje, i porezno i financijsko, da vidite što vas očekuje u situaciji ovih novih propisa, a sa ovim trenutnim angažmanom. Ono što mogu na kraju sugerirati jeste da nađete vremena, da uradite jednu preliminarnu analizu financijskih i poreznih učinaka na temelju ovih godišnjih pokazatelja. Ne trebate vi patiti u poduzećima. Sad ćemo uraditi metodu gdje ćemo izračunati učinke. Rodio se nije koji je izračunao tu formulu. Vi imate jednostavno vaše parametre, pojednostavnite kako smo i tu radili, pa ćete vidjeti koji će to učinci biti. Ono što vas očekuje jeste razmišljanje ozbiljno o tehničkim pripremama. Vidite da će to zahtijevati izmjenu postojećih programa, načina izvještavanja, načina obračunavanja, jer postojeća rješenja ne daju. Od dana kad stupi na snagu to mora biti pripremljeno. I da ćete morati imati pripremljeno osoblje, znači osobe koje će biti verzirane u porezne propise, u njihovu primjenu i to na vrijeme. Morate ono što mi ne morate. Ako kažem sugestija, onda to nije imperativ, to je jedna čista sugestija. Upoznati uposlenike sa načinom obračuna i prikazati ove promjene. Naime, smatram da je i zbog dobre atmosfere i u firmi i ukupni odnos na ono reći, gospodo, ide značajna reforma poreznog sustava u dijelu poreza na dohodak, ona će drugačije postaviti ove pozicije, trebate biti upoznati sa ovim što donosi, pa da nađemo rješenja što je. Što govorimo? A vi ćete sutra otvoriti ovo pitanje, što će njemu topli obrok? Jel? Što je sasvim opravdano. Vidite, on je plaća, vi možete plaću podijeliti na 15 kategorija. Prijevoz, topli obrok, regres, sve ostalo. Zaboravi prijatelj. Možete dodati još što vam god padne na pamet. Međutim, ona je plaća i s aspekta države, ona nose porezne terete, obračunavat ćete porez na dohodak. Šta želim reći? Da ćete doći u situaciju da će se možda i modificirati postojeći ugovori o radu. Imamo malih ograničenja u općem kolektivnom ugovoru koji kaže da je poslodavac obvezan osigurati topli obrok uposleniku. Prijevoz nije. Prema tome, vodite računa i kod ovih prijenosa informacija uposlenicima da se to prezentira. I gospodo, imamo plaću i držite se kategorije bruto plaće. Znači, što je normalno svagdje. Mi smo jednostavno odrasli u jednom sustavu, okruženju i evo nastavili gdje držimo da je plaća ono što dobijemo. Moja plaća je ukupna bruto plaća koja uključuje i moje pravo na mirovinsko i moje pravo na zdravstveno i prema tome to je svagdje tako. Znači, bruto plaća je ovaj temelj. I evo, na kraju, ko voli, nek se pomoli Bogu i on će što ga pripomoći zato što je dobar, šta drugo da vam kažem,
Nije to katastrofa, ali vidjeli ste iz ovih izvadaka ovdje kako je to pošlo. Znači, daleko da je to urađena ona opširnija prezentacija, vidjeli ste da su to značajne novine, pa evo, nadam se da ne treba se bojati, mislim, to da se razumijemo. Rješenja koja dobijamo ovdje su rješenja koja su u praksi oko nas svagdje. Morate razumjeti da porezni sustav, posebno porez na dohodak, u Federaciji Bosne i Hercegovine je jedan rudiment. Takvog rješenja nigdje na svijetu nema. I normalno je da se mijenja, i bolje da se mijenja. Ali evo, trebamo se i mi pripremiti. I kolegice i kolege, nema više. Ja, čini mi se, u roku ovog vremena nastojao sam prezentirati. Razumijem ja da niste vi ni voljni, ni željni ko računovođe. Mi ćemo seminare raditi koji dugo traju, slušati sve to, dati više informacija. Mene bi bilo drago ako sam pomogao da stvorite neku sliku ovdje. Na vama ostaje da se uklopite, a što se tiče suradnje u perspektivi i Firkon i osobno stoji na raspolaganju da pomognemo u bilo kom dijelu koga smatrate da može. Još jednom hvala na pozornosti i čitaj god. Hvala gospodine Mišiću na ovoj ispravno. Nadam se da smo uspjeli približiti ove zakone koje slijede i da ćemo na neki način i utjecati na neke promjene i ove što ste vi spominjali koje bi se trebalo uraditi. I evo ponovno zahvaljujem, a ako ima nekih pitanja možete gospodina Mišića imati. Sve su neuposlenost, pa vidjeli ste onaj prikaz. Nesreće ne regulira zakon o doprinosima, to su posebni propisi i oni ostaju. Međutim, molim? Nije samo to. Kolega govori o parafiskalnim prihodima, mi smo radili jednu analizu gdje ste vidjeli da nije moguće živjeti. Jer šta bi bilo da smo pridodali parafiskalne prihode, svi bi se poparali. Znači, oni ostaju, ovdje govorimo o obveznim doprinosima. Znači, najbitnije ovo zadnje, molimo se Bogu. Iz iskustva znam da je uvijek dobro. Šta sam želio još možda reći, da ovo dobro da sam uključila komora, da se mora angažirati. I ovo dolazi vrijeme kad se ovaj zakon ide u formi nacrta. Znači, ako ga parlament, a nadam se da hoće usvojiti kao nacrt, onda prolazi jedno razdoblje od javne rasprave, znači razdoblje 2 ili 3 mjeseca javne rasprave ovog zakona. U tom razdoblju, znači slobodno, a dobro bi bilo kroz organizaciju, prvenstveno imaju značaj ove organizirane skupine, naša gospodarska komora ima i utjecaj i značaj, može uputiti prijedloge koje želi. Ono što bih rekao, da se ne trošimo ili ne trošite u onim deplasiranim ili nepotrebnim prijedlozima. Znači, treba ovdje vidjeti suštinu, pa pokušati objediniti u onom dijelu koji je za očekivati da će se izmijeniti. Mislim, upirati na to. Nemojte raditi oporezivanje toplog obroka, kada je priča. Prvo trebamo razumjeti da ove situacije nema nigdje na svijetu i neće je niko podržati. Prema tome, ako je to tako, ukanimo se toplog obroka, ajmo vidjeti što je drugo. Vidjeli ste osobni odbitak, vidjeli ste ove parametre kod obračuna bruto plaće, uposleni i neuposleni, znači to je to. Ali, neka. Hvala. Hvala što ste... Vesna. Da. Da.
ni topli obrok, nezakonito postupanje, sve